Gospodine predsjedniče, vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske, počeo sam zaći na bolje, postavljeno vaši čast, spremno za preko. Danas hrvatska policija vodi veliki broj operativnih akcija na međunarodnoj razini što se tiče suzbijanja organiziranog kriminaliteta, tako da je to sve doprinos vrijednih hrvatskih policijskih službenica i službenika i svih rodova policije. Nastojat ćemo i dalje, kao i do sada, bez obzira na kritike koje uvijek dobro nam dođu, da još bolje radimo svoj posao, održati ovako povoljno stanje sigurnosti i razvijati se kao i sve moderne evropske policije s kojima danas bok uz bok surađujemo. Gospodine predsjedniče, zahvaljujem vam još jednom na ovom prijemu. Dame i gospodo, hrvatske policajke i policajci, sveta vam da policije, da sveta Gora. Osvrnut ću se na tri stvari. Prvo je, vezano za ono što je govorio gospodin Milina, stanje sigurnosti u zemlji, koje se ne ocjenjuju u vakumu, nego prema nečem što je nasljeđeno i nečem što se uspoređuje sa našim okruženjem za početak. A onda i cijelom svijetu. Stanje javne sigurnosti u Hrvatskoj je dobro, možemo biti kritični, kritičnost katkad ili vrlo često jest motivirana na dobronamjernošću i želju da se stvari poprave, ali za to stanje i u velikoj mjeri zaslužujete čestitku, zato na tome hvala. I to više nema smisla. Zato će ozbiljno trebati razgovarati, mjeriti, pa onda na kraju odrezati kako ćemo odgovoriti tom izazovu, svakako ne možemo dobro staviti kad se ne pola da rade taj posao, ne možemo ga žirati od plaćenika jer smo nacionalna država i to mala, vrlo povezana i kompaktna unutar sebe i to moramo održati. I dvojni rok, u sve ograde i poteškoće koje se od njega na prvi pogled nameću, je ozbiljna tema za jako ozbiljan razgovor na našoj razini. Ne ad hoc, ne po nečijoj procjeni, intuiciji ili ne po političkom instinktu i potrebu. To ne. Ali da se to kategorički može odbaciti, ne. Ali koga ćemo pozivati, koliko će se ljudi odazvati, to se neće odazvati, to će se pozvati na ustavno pravo, a to je ustavno pravo, je li ono najsretnije rješenje i nije tako kao što je zapisano u ustavu, u tome ne bi, ali u ustavu piše pravo na prigovor savjesti. Policijska postaja Vinkovci. Odlikovanje preuzima gospodin Davor Dežić, načelnik policijske postaje Vinkovci, stijeg nosi gospodin Hrvoje Krznarić, policijski službenik. Od domovinske zahvalnosti za časnu i uzornu službu odlikuju se gospodin Josip Avramović. Gospodin Ivica Bezer. Gospođa Blaženka Bosa. Gospođa Katica Klišanić, pardon. Ovo odlikovanje zasluga je svih policijskih službenika granične policije Cetingrad, koji su hrabro i požrtvovno stali u obranu Republike Hrvatske u Domovinskom ratu. Pa i danas, kada obavljamo zahtjevnu ulogu
čuvanja nepovredivosti državne granice, ovo odlikovanje bit će istaknuto na vidljivom mjestu u policijskoj postaji i služit će kao podsjetnik i sjećanje na hrabrost i odlučnost jedne generacije policijskih službenika, ratnih heroja.